Božićni sajam koji je nastao prije skoro 600 godina. Jedan od najstarijih božićnih sajmova u Europi. Stigli smo napokon u Pečuh. Počastio nas je snijeg. Nećete vjerovati, ali stvarno je počeo padati snijeg. Dobar dan i dobrodošli u još jedan vlogmas. Ovo bi trebao biti 12. po redu, ako se ne varam. Pa je, 12. Još samo, koliko? 13 dana do Božića. Ne možeš vjerovati kako je to prošlo. Ja ću možda i uspjeti ovih 25 vlogmasa napraviti. Nego danas, kao što smo ovoga i kao što sam rekao i na početku na vlogmasima, ićemo obilaziti tu i tamo koji je advent, da čisto vidite kad se šta može obići, da stignete još uvijek obići. A mi ćemo danas ići na advent koji je nama onak relativno blizu, a to je Pečuh. Nego, znate uopće šta je advent? Onak, generalno šta je advent i kako je to nastalo? Pa, mislim da većina ljudi ni ne zna šta je advent, to je onak pravilu božićni sajam. Božićni sajam koji je nastao prije skoro 600 godina. I prije 600 godina uopće nije izgledao ovako i nije bio zamišljen nešto gdje se ljudi idu okupljati poslije posla i opustiti se malo. Ja odam nešto raditi, danas ima utakmica rukometna, pa idemo se pripremiti za utakmicu i idemo odraditi rukomet, a onda nastavljamo pričati o božićnom sajmu i vodim vas na kraju na adventu Pečuh. Tako, rukometna utakmica iza nas završava s neriješenim rezultatom, što je onak super, zato što onak KTC je jedan od najboljih trenutno rukometnih ekipa u Hrvatskoj i onak baš to uspio za Osijek. Ali mi smo pričali o božićnim adventima, to je sajmovima. Jedan od najstarijih božićnih sajmova u Europi je sajam u Beču i smatra se preteča svih advenata, koji su danas generalno koji se održavaju. Božićni sajam izvorno nije bio advent pa da ti sad odeš i cugaš kao što sam rekao, nego je bilo stvarno pred zimu su ljudi odlazili na sajam, na pijacu kao božićnu, gdje su kupovali, pripremali se zimnice, suhomesnate i takve neke stvari, gdje su se pripremali i opskrbljivali za zimu. Mi idemo na jedan taki sajam, kao što sam rekao, u Pečuh, pa idemo lagano krenuti da ne bi došli prekasno tamo. I nakon nešto više od sat vremena stigli smo napokon u Pečuh. Pečuh je 5. grad po veličini u Mađarskoj. Kaže da prošle godine cca oko 200.000 ljudi je posjetilo Pečuh advent. Tako da idemo i mi, ali danas ja nisam sam. Danas review radi sa mnom Suzika. Bok Suzika. Mi ćemo ići pregledat s našom malom šmizlom koja tamo trči, nju nećemo naravno snimat, ali će ona najvjerojatnije najviše uživati od nas svih. Idemo pregledat Pečuh i advent pa ćemo vidjeti i javiti se usput. Pozdrav! Evo nas na kraju obilaska adventa, u Pečuhu naravno, gdje bi drugdje bili. Počastio nas je snijeg, nećete vjerovati, ali stvarno je počeo padati snijeg, napokon malo zimskog ugođaja. Samo sam morao provjeriti da li sam upalio mikrofon, jer nije prvi put da mi se desilo da nisam upalio. Generalno advent je mali i sladak, puno manji advent nego u Osijeku. U Osijeku je neću reći duplo veći, ali je veći. Ovdje ima nekih, koliko smo nabrali, nekih 20 kućica. U tom centralnom dijelu ima 10, ali 20 kućica sve ukupno. Ima lijepe dekoracije i ima puno veći izbor alkoholnih pića nego u Osijeku. Suzika, šta ti kažeš, kako ti se sviđa advent u Pečuhu? Pa lijep je, romantičan je, ima onak lijepe vizuale na jednoj crkvici, što je isto onako super, stalno se mijenjaju slike kao provjeravam sam gdje je Azra jer stalno svuda trči
Uglavnom fina je topla čokolada, imaju stvarno iznimno ogroman izbor alkoholnih pića, onak nije to da je samo punč ili tako nešto, nego baš onako neka žesta ona. Pa evo, ko hoće malo si potegnut, slobodno svratite do Pečuha. Generalno imaju projektor, i mapirali su crkvu i to onak baš fora izgleda i to onak praktički najbolji dio adventa. Onak preporuke, da li bi preporučila nekome da ide? Pa evo, kao što sam rekla, preporučila bi ako se baš hoćete onak napit, dobro, a da ne morate popiti jedno 5, 6, 10 čaša toplog vina, tako da dođete ovdje i imate žeste onak stvarno nabiranje. Punčevi, žeste, tople čokolade sa rumom, svega ima. Tako da ako niste bili, posjetite, ako ste tu i blizu Osijeka, na sat i po vremena od Osijeka, onak blizu je, a isplati se doći vidjeti, makar provozat se i malo izgubiti jedno popodne iz grada. Pa slatko je za promjenu. Mi se vidimo sutra u novom vlogmasu i šta ćemo sutra raditi, popratite pa ćemo saznati. Vidimo se. Bye!